Evo, dobar dan svima, sve vas srdačno pozdravljam. Sazvao sam ovu konferenciju za medije kako bi obavijestio javnost, ali već su određeni mediji tu informaciju objavili, da je Ustavni sud donio odluku da se Damira Sabljaka, diplomata koji je upozorio na korupciju u našim veleposlanstvima gdje su se ljudi namještali na određene poslove bez kriterija, da je Ustavni sud donio odluku da ga se mrcvarilo godinama, da je povrijeđeno njegovo pravo na suđenje u razumnom roku, jer ti postupci pred upravnim sudom, pred službeničkim sudom i pred samim ministarstvom vanjskih i europskih poslova traju već 5 godina, a kada se protiv vas pokrene postupak zbog povrede službeničke dužnosti, odluka se mora donijeti u roku 3 mjeseca. To pokazuje koliko su oni bili zainteresirani za progon ovog čovjeka samo zato što je razotkrio korupciju, udaljili su ga iz službe. Podsjećam javnost da nakon što sam ja to pitanje otvorio ovdje u Hrvatskom saboru i pitao premijera o tim njegovim predstavkama, premijer je rekao da takve predstavke ne vode ničemu, a isti dan je DORH donio odluku o odbačaju kaznene prijave bez da je ispitao Damira Sabljaka. Međutim, zahvaljujući njegovoj upornosti, njegovoj hrabrosti, ali upornosti Antikorupcijskog vijeća, ja ovim putem čestitam svim članovima Antikorupcijskog vijeća jer smo organizirali saslušanja na koje smo doveli Damira Sabljaka, ali i ministra Gordana Grlića Radmana i zaposlenike ministarstva, prvenstveno inspektora Božića. Zahvaljujući tome, Damir Sabljak je vraćen na posao, iako oni i dalje protiv njega vode postupke. U srijedu je ročište u 12 sati na Upravnom sudu, pa vas pozivam da i tamo dođete jer će Damir Sabljak iznijeti informacije o korupciji. Dakle, zahvaljujući tim saslušanjima, Sabljak je vraćen na posao, a DORH i USKOK provode izvide. Ja očekujem da, evo, konačno zaključe taj slučaj i da odgovorni za korupciju odgovaraju, jer se ne može dogoditi da se čovjeka 5 godina progoni, da ga se vrati na posao, da Ustavni sud sad dosudi u njegovu korist, odrede mu nekakvu naknadu smiješnu od 1000 eura zbog tog progona koji traje 5 godina, a da odgovorni za korupciju, za što imamo papire crno na bijelo, mailove gdje dogovaraju namještanje mimo kriterija u našim veleposlanstvima, da nitko za to ne odgovara. I još jedna poruka koju želim poslati: ovaj slučaj mi je pokazao da u Hrvatskoj, kada imate dokaze za korupciju, ako iza vas nestane netko ko će uporno, znači, gurati taj slučaj, vi nemate nikakve šanse. Nikakve šanse. A što je sa slučajima gdje nemamo, na primjer, mail koji dokazuje korupciju? Dakle, ovo je jedna velika pobjeda, ali u isto vrijeme gorka istina o hrvatskim institucijama i hrvatskom pravosuđu. Kako znate da se i dalje provodi izvid u DORH-u? Pa znam, jer imam informacije, dakle, da je gospodin Sabljak pozvan bio da da iskaz još prije godinu dana, a mislim da je i vaša kuća dobila informacije da su izvidi u tijeku. Uostalom, glavna državna odvjetnica je na Antikorupcijskom vijeću rekla da su dobili nekakve nove informacije koje bacaju novo svjetlo i da je slučaj ponovno otvoren. Iako je istina da su oni dobili niz novih dokumenata, ali oni inicijalni dokumenti koji su dobili su bili dovoljni da se Sabljaka barem sasluša, a ne da se kaznena prijava odbaci bez saslušanja prijavitelja, dakle, nepravilnosti, odnosno korupcije. Ako ima još kakvo pitanje vezano u sami slučaj, ne znam je li vama, da, možda i bude... Morali ste imati, ja se ispričavam da pokazimo neke izjave ovdje kod socijaldemokrata. Aha. Stol, pa su malo duši. Evo, samo ukratko, dvije rečenice. Ovaj slučaj Sabljak, gdje je Ustavni sud sada potvrdio da su tog čovjeka mrcvarili 5 godina, Ministarstvo vanjskih i europskih poslova, Upravni sud i Službenički sud, bez ikakvog temelja, dakle, da mu je oduzeto pravo na suđenju u razumnom roku, pokazuje kako u Hrvatskoj prolaze ljudi koji prijavljuju korupciju i kakve su nam institucije. Ako u 5 godina
naše institucije, upravni sud i službenički sud ne mogu donijeti odluku je li taj čovjek povrijedio službenu dužnost ili je uistinu upozoravao na korupciju, onda stvarno svi moramo biti zabrinuti i rekao sam da mi je kao zastupniku i kao čovjeku ovaj slučaj pokazao da ako i za vas, ako ste prijavitelj nepravilnosti, nestane netko koji ima pravo javnosti, ko može glasnije progovoriti o nekim stvarima u društvu, da su vaše šanse nikakve, a rekao sam isto tako da Damir Sabljak ima mail u kojem dogovaraju namještanje poslova bez kriterija. I zamislite, s takvim dokazima se odbaci kaznena prijava. I to na dan kada sam ja premijera o tome pitao u Sabor, on rekao da s najvišeg mjesta u državi da takve predstavke ne vode ničemu. DORH isti dan odbacuje kaznenu prijavu bez da je Sabljaka ispitao. I 5 godina ga se progoni i evo sada su izvidi u tijeku i moguće da ćemo imati kazneni epilog, ne samo ovu činjenicu da je Sabljak vraćen na posao i da je Ustavni sud donio odluku da ga se protuustavno mrcvarilo 5 godina. Ako još nešto treba, tu se. Imam 2 temelje pitanja. Dobro. Kako gledate na situaciju sa skidanjem zastave kraj Knina? Jesu li takvi incidenti iznenađujući da se dalje događaju? Ja ne mogu vjerovat da netko ima toliko hrabrosti. Dakle, nije to netko ko je došao tu, sad se mi odemo u Beograd, napijemo se, idemo nešto se snimiti, provocirati i tako dalje. To je netko ko živi u Kninu i da ima hrabrosti u Kninu koji je bio okupiran, kojeg je Hrvatska vojska oslobodilačkoj akciji Oluja oslobodila, da netko ima hrabrosti to napraviti. Što nam to govori? To nam govori da Hrvatska vlada je zapravo pridonijela takvoj slobodi oni koji su spremni na takav način provocirati. Jer mi imamo i dalje četničke spomenike u Hrvatskoj, mi i dalje imamo činjenicu da oni koji su trebali odgovarati za agresiju i za kaznena djela nisu odgovarali, mi i dalje imamo činjenicu da ratna šteta nije naplaćena, a da je Srbija bez problema, da Srbija nema ove sad probleme koje ima, ona bi već bila, što se tiče Hrvatske i hrvatske vlade, duboko integrirana u Europsku uniju. Mi smo dopustili da Srbija otvara poglavlja, a da se po pitanju ovih neriješenih stvari ništa nije napravilo. Ja sam na to, ako se sjećate, upozoravao u Hrvatskom saboru. Prema meni je krenuo i fizički, ne znam je li se obračunati ili mi nešto reći, sam premijer zbog toga, jer sam upozorio da imamo vijeće koje treba pratiti Srbiju oko ispunjavanja mjerila iz poglavlja 23 i da se prema odluci vlade treba sastajati 4 puta godišnje, da se, otkako je Plenković premijer, niti jednom nije sastalo. Krši se važeća odluka vlade. Ako ne treba to povjerenstvo, pa ukinite, donesite na vladi drugu odluku. Ali ne, oni ne ukidaju povjerenstvo, ono se ne sastaje, Srbija je otvarala poglavlja bez problema, Hrvatska ništa nije napravila. Ne znam zašto Hrvatska provodi takvu politiku, ali ja tolerancije za tu velikosrpsku ideju koja izgleda još uvijek živi nemam, a nemaju je ni hrvatski građani. Poštujemo svakog hrvatskog građanina, neovisno koje je on nacionalnosti bio, ali očekujemo od njih da poštuje hrvatsku državu, hrvatsku zastavu, hrvatske institucije i da ovu državu doživljava svojom jer tu živi. Ako možete još komentirati, danas je sastanak ministra Malenice sa štrajkašima na sudovima. Očekujete li da će vlada dati više novaca, da će te štrajk konačno završiti? Prvo pitanje, a drugo, javila se platforma Umirovljenici zajedno, na čelu sa gospodinom Špikom, oni hoće veće mirovine, inače će izvesti umirovljenike na ulice, prosim da javljaju. Je li sad to, će se nastaviti taj val nezadovoljnih koji traže novaca od vlade? Pa što očekujemo? Možete li vi sa svojom plaćom koju imate kupiti isto stvari koje ste mogli prije ove inflacije i ovoga što ima? Ne može nitko. Dakle, jer ono što mi dobivamo i što građani dobivaju kao svoje plaće, to ne vrijedi više isto. Inflacija je ogromna. Pojela je sav taj rast plaća o kojem priča Plenković. A
Ko je profitirao od toga? Državna blagajna se napunila preko leđa građana. I vlada je puna para. I neka izvoli taj novac vratiti građanima. Ne samo ovima koji prosvjeduju, nego svima. Ili kroz porezna rasterećenja, ili kroz povećanja minimalne plaće. Kroz porezna rasterećenja, tu mislim na privatni sektor, da ljudima dodatno rastu plaće. Mi smo to predlagali, predlagali smo jedinstveni dječji doplatak, a kroz ove sve povišice plaća onima koji su dio ovog državnog sektora. Jednostavno to je nužno napraviti. I umirovljenici koji spajaju kraj s krajem. Dakle, ja ne znam kako ljudi mogu uopće preživjeti s obzirom na inflaciju. Evo, hvala vam.